Ljeto na moru je, osim ležanja na ručniku, imalo i sporta. Bilo je tu i natjecanja, i znoja, i onog ponosa kad nekog pobjediš. Tenis na betonu dok sunce prži. Mreža koja se klima. Treći set koji nitko nije tražio, ali svi su ga igrali. Windsurf. Netko je pao 100 puta prije nego je stao na dasku, a kad je stao, letio je. Picigin u plićaku. Loptica koja ne smije pasti. Skokovi u vodu za koje bi na olimpijadi dobio 10. Odbojka preko mreže razapete između dva stupa. Pijesak u svemu. Nitko nije brojao poene točno. Stolni tenis na betonskom stolu. Reket od gume koja se ljušti. Loptica koja odleti u more svakih 5 minuta. Minigolf pored hotela. Betonske staze, zeleni tepih koji je davno izblijedio. Loptica nikad ne uđe iz prvog udarca, ali svejedno se svađaš oko rezultata. Bočanje u hladu, gdje starci provedu cijelo poslijepodne. Jedna bačena bola i pola sata rasprave je li bila bolja od prethodne. Ronjenje na dah. I onaj osjećaj kad zaroniš dovoljno duboko da čuješ samo svoje srce. Skijanje na vodi iza glisera. Jednom si uspio stati. Bio si faca cijeli dan. A onaj tko je mogao unajmiti skuter na vodi, taj je bio bogataš. Gledali smo ga kako juri zaljevom i sanjali da smo to mi. I onaj podvodni skuter na dvotaktni motor koji te vuče kroz more. Držiš se za njega, a on te nosi ispod površine kao da si riba. A navečer, kad te sve boli, sjediš i ne možeš vjerovati koliko ti je dobro. Nismo išli u teretanu, nismo brojali korake. More nas je držalo u formi, a nismo ni znali da je to sport. Mislili smo da je to samo igra. Laku noć, ljetni sportaši.